Traćatela torta sastojci za koru. 4 jajeta, 5 kašike šećera, 130 g margarina, 100 g čokolade, 2 kašike brašna, 2 kašičice praška za pecivo za preliv, 150 ml čokoladnog mleka za fil, 500 ml slatke pavlake, 300 g čokolade za testo za fil 2, 500 ml slatke pavlake, 150 g euro blok tabla, 100 g mlevenog lešnika priprema u odgovarajuću činiju umutiti jaja sa šećerom, dodati otopljen margarin i rendanu čokoladu, prašak za pecivo i brašno. Pripremljenu smesu sipati u okrugli kalup sa obručem br 28, obložen papirom za pečenje. Ispeći koru u zagrejanoj revni na 200 stepeni oko 20 minuta. Pečen biskvit preliti čokoladnim mlekom. Fili. U odgovarajuću šerpu sipati pavlaku i čokoladu zagrejati do ključanja, ne dozvoliti da proključa, uz stalno mešanje kad se filo ohladi umutiti mikserom i premazati preko kore. Fil 2: Umutiti 500 slatke pavlake pa podeliti na dva dela. U prvi deo dodati rendanu Euroblok čokoladu, mleveni lešnik i lagano izjednačiti fil, a drugi deo ostaje beo filovati, kora, čokoladni fil, fil sa euroblokom i beli deo. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.